Dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. Ovo posebno izdanje je posvećeno prizivu na savjesti farmaceutima, što je vrlo aktualna tema ovih dana. Nedavno je na e-mail adresu Riječke nadbiskupije stigao jedan e-mail koji je zapravo vapaj za pomoću i savjetom i ohrabrenjem koji je uputila jedna mlada magistra farmacije koja zbog svojega priziva na savjest trpi teške trenutke u zdravstvenoj ustanovi u kojoj je zaposlena. Iako po zakonu Republike Hrvatske i po Ustavu ima pravo na priziv savjesti, što je u skladu sa dostojanstvom ljudske osobe i njezinom slobodom itd. To je u skladu i sa dostojanstvom farmaceuta kao takvoga, koji je prije svega osoba koja skrbi o ljudskom zdravlju i životu, ali o tomu ćemo govoriti nešto kasnije. Budući da sam ujedno i magistar farmacije, a ne samo svećenik, iz nadbiskupije su e-mail proslijedili meni i zamolili me da pomognem toj mladoj magistri farmacije i potaknut evo, razgovorom s njome i ljubavlju prema farmaceutskoj struci kao takvoj i farmaceutima koji evo, vape za jednom podrškom po pitanju priziva na savjest, odlučio sam napisati i tekst koji je objavljen u novom broju časopisa Zvona, kojega vam preporučam da u cijelosti pročitate. Tekst je poprilično detaljan, na 6 stranica unutar toga časopisa. A sada ću reći samo neke dijelove iz toga članka kako bi ohrabrio ostale kolege farmaceute koji se ili već prizivaju na savjest ili su nekako neodlučni i žele to učiniti, ali nemaju još hrabrosti. Ali prije nego krenemo u tu priču, želim porušiti neke predrasude vezane za tematiku farmaceuta i priziva na savjest. Prva predrasuda je da je priziv na savjest vezan isključivo s vjerskim uvjerenjima i da se tiče prvenstveno pitanja potencijalnog abortivnog učinka. To nije točno. Uzmimo primjer oralnih kontraceptiva koje može osoba koristiti u svrhu liječenja, ali i u svrhu sprječavanja začeća. Uzmimo primjer zdrave osobe koje ne treba liječenje sa tim pilulama, nego ona ih želi koristiti isključivo kao metodu za sprječavanje začeća. Farmaceut se može prizvati na savjest jer to osobi ne treba za liječenje. Farmaceut je osoba koja je prije svega u službi zdravlja i zato neće zdravoj osobi izdavati nešto što je štetno, a da joj to ne služi liječenju. Druga je stvar ako farmaceut izda kontracepcijske pilule u svrhu liječenja. Vidljivo je po šifri na receptu da li osoba želi kontracepciju u svrhu liječenja ili u svrhu sprječavanja začeća. Uz to, metoda kontracepcijskih pilula, oralnih kontraceptiva za sprječavanje začeća, nije 100% pouzdana. 3 žene od 1000 će unatoč kontracepcijskim pilulama ostati trudne. A puno je veći broj slučajeva, koji ne možemo znati točno koliki je, da će unatoč primjeni kontracepcije ipak doći do oplodnje, dakle do početka ljudskog života, novoga, ali on neće preživjeti, osim u tih 3 promila, u ta 3 slučaja od 1000 po statistici, u drugim slučajevima neće preživjeti, jer zbog primjene, odnosno učinka oralnih kontraceptiva, maternica neće biti spremna primiti oplođenu jajnu stanicu koja potencijalno može nastati. U mnogim slučajevima neće uopće doći do oplodnje i tu ne govorimo više o abortivnom učinku. Ali vratimo se na ono što smo govorili, dakle primjena oralnih kontraceptiva, ako nije u svrhu liječenja, farmaceut se može prizvati na savjest po jednom širem vidiku koji nije isključivo vjerski, to čak može biti farmaceut koji je ateist, ako uistinu skrbi o zdravlju zdrave osobe, neće joj davati nešto što je štetno, a da osoba nije pri tome bolesna. Dakle, to je prva predrasuda koja se tiče farmaceutskog priziva na savjest. Puno je šira od vjerskog okvira. Druga predrasuda je da su te osobe zatucane, da su ovakve, da su onakve, da brane prava nečija i sl.
To je jako ružan govor, govor mržnje prema tim osobama. Ja poznajem takve farmaceute i to su predivni ljudi. I sramota je što se tako predivni ljudi etiketiraju, napadaju, obezvrijeđuju, pa čak i mrze, sudeći prema nekim komentarima koji su se mogli vidjeti ovih dana. To su predivni ljudi koji uistinu brinu o čovjeku, o njegovu dostojanstvu, o njegovu zdravlju i o njegovu životu. I nije im profit na prvom mjestu. Oni su spremni riskirati čak i svoje radno mjesto u nekim ljekarnama u kojima doživljavaju progonstva. Zašto? Zato jer ljube pacijenta, jer im je stalo. Bilo bi im lakše sve pustiti i nek ide linijom manjeg otpora. Ali ne. Oni riskiraju zato jer su duboko uvjereni u svoje savjesti da čine ispravnu stvar, jer im je pacijent na prvome mjestu, njegovo zdravlje i ljudski život kao takav koji, naravno, i znalo zna da počinje začećem i smiješno je u današnjem vremenu, u 21. stoljeću, misliti da život počinje u nekom drugom trenutku. Pa možda je malo nerazborit i neupućen u znanstvene činjenice onaj ko misli da život ne počinje u trenutku začeća. Znanost to jasno govori. Što se tiče izdavanja Ela Van pilula, takozvane hitne kontracepcije i priziva na savjest, on jest povezan upravo s tom činjenicom o početku ljudskoga života u trenutku začeća. Događaju se velike manipulacije koje su po mojem mišljenju prisutne zbog određenih interesa, većinom profitnih, da se to što više izdaje, da neko zarađuje milijarde na tomu pripravku i onda ga se prikazuje kao da on ne može biti abortivan. Kao da je on nešto super, sjajno, pravo rješenje, dođi po hitnu kontracepciju i sve će biti riješeno. Ako je do trudnoće već došlo, ona neće djelovati, neće naštetiti, a ako nije, onda će spriječiti i riješit će problem u toj situaciji. To je jedna velika laž koja se razumski, znanstveno može vrlo jednostavno pobiti. Ela Van u sebi ima kao djelatnu tvar ulipristal acetat. On je po mehanizmu djelovanja antagonist progesterona. To znači da će se on vezati na receptore za progesteron. I time će onemogućiti da se veže na svoje receptore progesteron i izazove svoj učinak. Ako izostane učinak progesterona, onda maternica neće biti spremna primiti oplođenu jajnu stanicu. A do oplodnje ipak je moguće da je došlo. U kojim slučajevima? U slučajevima ako se ona dogodila istu noć dok je bio spolni odnos. Ili rano ujutro, nakon te noći, prije nego je osoba uzela hitnu kontracepciju. Dakle, ako je do oplodnje već došlo, učinak antagonista progesterona ulipristal acetata će biti takav da onemogući primanje oplođene jajne stanice u maternici, njezinu implantaciju u maternicu. I u tom slučaju Ela Van će djelovati abortivno. Ako do oplodnje nije došlo u trenucima do prije uzimanja te pilule, tada neće djelovati abortivno. Tada će uistinu odgoditi začeće, djelovat će kontraceptivno u tim slučajevima i to je onda jedno ipak puno manje zlo od ovoga ako je do abortivnog učinka došlo. Ali to se ne može znati da li je došlo ili nije. Iz toga farmaceut koji poštuje ljudski život od začeća, bio on ateist ili ne znam te nijako i vjernik, ako poštuje ljudski život od začeća, on neće davati prostora toj vjerojatnosti da se dogodi abortivni učinak, što je očigledno moguće prilikom uzimanja Ela Van pilule. Dakle, prizivati se na savjest po pitanju potencijalnog abortivnog učinka može bilo koji farmaceut neovisno o vjerskom uvjerenju ako poštuje ljudski život od njegova začeća. A to se i potpisuje u izjavi
nakon diplomiranja na farmaceutskom biokemijskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, sjećam se da se potpisivala takova izjava u kojoj stoji da će se štititi ljudski život od njegova začetka, što je u skladu sa Ustavom naše divne Republike Hrvatske. Slična je situacija kada govorimo i o spiralama. One mehanički jednostavno djeluju abortivno i to je najgori scenarij. Dakle, spirala je najabortivnije sredstvo od svih ovih koje smo naveli i tu nema rasprave. Argument priziva na savjesti je isti kao što sam rekao malo prije za Elavan. Dakle, potencijalni abortivni učinak. Što se tiče samog priziva na savjest kao takvoga, rekli smo hvala Bogu, on je prisutan u Republici Hrvatskoj i u skladu je sa dostojanstvom i slobodom ljudske osobe. Ali postoje, nažalost, i vremena u ljudskoj povijesti kada ideologija uzme prividno i neko vrijeme konce u svoje ruke i odnese milionske žrtve, pa onda nametne iznad ljudske savjesti neke zakone. Primjerice, u nacizmu postoje rasni zakon, gdje si ti u ime tog zakona mogao ubiti nekoga koji je, primjerice, Židov. Kršćani nisu dužni poštovati takove zakone. Koje god ideologije dođu u našemu vremenu, nemojmo se bojati prizivati na savjest i biti svjesni svoga dostojanstva, ali dostojanstva svake ljudske osobe. A čini mi se da bi mogla doći jedna, pod navodnicima, rodna ideologija i za lijekove. Pa onda, u svrhu manipulacije, da se proglasi da uli pristal acetat više nije antagonist progesterona, nego nešto drugo što onda ne može imati takove učinke. Pa onda ne može djelovati ni abortivno. Ne bi se čudio da to dođe. Ali danas nije to slučaj, nego je slučaj da se jednostavno izostavi, da se ne govori o tom potencijalnom abortivnom učinku, nego da se objasni i napiše, dakle, uz lijek, da ima te i te učinke, te i te nuspojave, ali se izostavi ova dimenzija koja je razumski vrlo jasna zašto je moguća ako se i malo poznaje mehanizam djelovanja antagonista progesterona. Dakle, jedna manipulacija, ideologija je prisutna već i sada koja vješto i perfidno manipulira činjenicama i iznosi jedne, a druge prešućuje. Također, ne bi se čudio da se i trudnoća proglasi bolešću, pa onda nameće da se liječi ta bolest trudnoće, pa si ti ko farmaceut koji skrbi o zdravlju, liječi bolesti, prisiljen liječiti onda od bolesti trudnoće. Ovo se malo šalim, to naravno da je nemoguće, da trudnoća nije bolest, iako je to jedno drugo, zapravo jako blagoslovljeno stanje i milosno, a bolest sigurno nije. Po pitanju pomoći oko priziva savjesti, potražite je najprije u bogatoj baštini koju nam je ostavio sveti papa Ivan Pavao II, kojega su voljeli i poštivali čak i mnogi ateisti. Mislim da je on simpatičan čak i nekim farmaceutima koji omalovažavaju svoje kolege koji se prizivaju na savjest. Upravo vas taj sveti papa može ohrabriti da se prizivate na savjest koliko god okolnosti bile teške. U svojoj enciklici Evangelium Vitae papa nas ohrabruje u onim slučajevima ako bi ljudski zakoni bili u suprotnosti sa savješću i objektivnim moralnim redom. Oni ne bi imali snagu obveze savjesti. U tom slučaju, kaže papa, vlast očito prestaje biti vlašću i izopačuje se u svoju zloupotrebu. Papa ovom enciklikom ohrabruje ne samo kršćane, nego i sve ljude dobre volje i poručuje im da nisu obvezni sudjelovati u zlim činima. O tomu nam papa naučava sljedeće. Ta suradnja nikad ne može biti opravdana, ni pozivanjem na poštivanje slobode drugoga, niti oslanjanjem na činjenicu da je građanski zakon predviđa pa čak i zahtjeva. Za djela koja svatko osobno izvršava postoji doista moralna odgovornost koju nitko ne može izbjeći. Otkazati sudjelovanje u izvršavanju nepravde je ne samo moralna obveza, nego i osnovno ljudsko pravo.
Ako tako ne bi bilo, ljudska bi osoba bila prisiljena izvršiti neko djelo u suštini nespojivo s njezinim dostojanstvom i na taj bi način njezina sloboda, čiji se autentični smisao i svrha nalazi u usmjerenju na istinito i dobro, bila bi radikalno kompromitirana. Radi se dakle o bitnom pravu koje bi, baš kao takvo, moralo biti predviđeno i zaštićeno samim civilnim zakonom. U tom smislu, mogućnost odbijanja sudjelovanja u savjetodavnoj, pripremnoj, izvršnoj fazi sličnih čina protiv života morala bi biti osigurana liječnicima, zdravstvenim radnicima i odgovornima u bolničkim ustanovama, klinikama i kućama za skrb. Tko se poziva na prigovor savjesti mora biti zaštićen ne samo od kaznenih mjera, nego i od bilo koje štete na zakonskom, disciplinskom, ekonomskom i stručnom planu. To, kao i četvrta Božja zapovjed, na poseban način vrijedi za sve ljude, a ne samo za kršćane. Zapovjed ne ubij u svojim najpozitivnijim sadržajima poštivanja, ljubavi i promicanja ljudskog života. Zapovjed ne ubij u svojim najpozitivnijim sadržajima poštivanja, ljubavi i promicanja ljudskoga života obvezuje svakog čovjeka. Ona uistinu odjekuje u moralnoj savjesti svakoga kao neugušivi odjek izvornog saveza Boga Stvoritelja s čovjekom. Svi je mogu upoznati u svjetlu razuma i mogu je vršiti zahvaljujući tajanstvenom djelovanju duha koji puše gdje hoće. Dostiže i uključuje svakog čovjeka koji živi na ovome svijetu. Jednako tako i ova enciklika Evanđelje života nije isključivo za kršćane nego za sve ljude. Pitanje života, njegove obrane i promicanja nije povlastica samih kršćana. Iako od vjere prima svjetlo i izvanrednu snagu, ono pripada svakoj ljudskoj savjesti koja teži za istinom i pažljiva je i brižna prema sudbini čovječanstva. Evo, dragi prijatelji, čuli ste što nam ovaj sveti papa Ivan Pavao II. Poručuje vezano za tematiku priziva na savjest. Stoga ne bojte se, pokažite da ste uistinu ljudi, farmaceuti kojima je stalo do ljudske osobe, do ljudskoga života i njegovog dostojanstva od trenutka začeća do prirodne smrti i da ljubite svim srcem svakog pacijenta i sve ljude na ovom svijetu, pa čak i svoje neprijatelje, pa čak i one koji vas proganjaju i nepravedno optužuju i etiketiraju da ste ono što niste, ma ljubite ih, praštajte im, blagoslivljajte ih. Oduprite im se u ljubavi, radosti, blagosti, molitvom. Blagoslivljajte ih, ne bojte se. I hvala vam što se ne bojite biti istinski predivni ljudi i pravi farmaceuti koji vraćaju dostojanstvo toj predivnoj struci koja brine o čovjeku i njegovu zdravlju, njegovu dostojanstvu od začeća do prirodne smrti. I hvala vam što ste tu na usluzi ljudima koji su često puta bolesni i opterećeni. I za kraj, pogotovo vas, vjernike, kršćane, ohrabrujem ovom slikom koja prikazuje Isusa farmaceuta, Isusa ljekarnika, koji liječi i ljudsku nemoć i tjelesne boli često puta, a što je puno važnije, liječi čovjekovu dušu, daruje istinski smisao i život vječni. I zazivam na vas blagoslov po svetom Kuzmi i Damjanu, koji su zaštitnici farmacije, te divne i plemenite struke. To su ranokršćanski mučenici za koje sam siguran da bi u današnjem vremenu radije dali svoj život nego izdali svoju savjest po pitanju ljudskoga života. Pa molite njihov zagovor da vam oni daju snage, da i vi možete svjedočiti za istinu, pa vi barem koji ste kršteni, pa dođite Gospodinu. Otvorite mu svoje srce i neka oprosti vaše grijehe, prosvjetli vaš razum i razgoni sve manipulacije i sve zablude koje vas vode u krivom smjeru. Svako vam dobro i Božji blagoslov.